Poštovane dame i gospodo, Europski parlament bi hitno trebao donijeti odluku o pristupanju Europske unije Konvencije o upravljanju ribarstvom u Sjevernom Pacifiku, dakle vrlo važnoj međunarodnoj ribarstvenoj organizaciji. Međutim, za to izvješće nije bilo mjesta na agendi ovog plenuma, a za promociju pobačaja uvijek ima mjesta na svakom plenumu, zar ne? I sad bi ja mogao objašnjavati kako je genetska struktura fetusa značajno drugačija od genetske strukture majke, kako je riječ o sasvim drugom organizmu, u 50% slučajeva drugačijeg spola, a vi to nećete htjeti slušati, vi ćete govoriti o tome, ponavljat ćete svoj narativ da je to jedan organizam. I vi na to imate pravo. No ta rasprava u Europskom parlamentu je potpuno besmislena. Ako želite o tome raspravljati, kandidirajte se za nacionalne parlamente, jer ta ingerencija spada na nacionalne parlamente. Kad već govorimo o tim temama, postoji mnogo toga što zajedno možemo učiniti da, recimo, pomognemo ženama da lakše usklade svoj privatni, obiteljski i profesionalni život. Idemo društvo učiniti zajedno pravednijim, idemo zaštititi one žene koje dobivaju otkaz kad se udaju ili kad ostanu trudne. Dakle, idemo se baviti tim temama, tim poslom, tom agendom koja nam je zajednička i u kojoj možemo biti učinkoviti. Dakle, nemojte opterećivati Europski parlament sa nametanjem svojeg svjetonazora. To nije ni svrha, niti smisao Europskog parlamenta. Please, you have to come to an end.